Hrvatska je 22. travnja 1990. godine izašla na prve višestranačke demokratske parlamentarne izbore, čime je počela demontaža i komunističkog monopola na vlast u zemlji Socijalističke federativne republike Jugoslavije. Prilike su bile prijeteće nejasne. Javnim prostorom Jugoslavije dominirao je Slobodan Milošević, koji je zahtijevao da se redefinira pozicija Srba u Jugoslaviji zbog njihove navodne ugroženosti. U Europi su se osjećale posljedice pada Berlinskog zida. Sovjetski savez postao je puki promatrač propasti komunističkih režima u zemljama političkog bloka koji je do jučer kontrolirao. Tako se i kod nas iz mjeseca u mjesec promatrala metamorfoza Saveza komunista Hrvatske, u kojem je naposljetku prevladala reformska struja. Početkom veljače 1990. dopuštena je registracija 8 političkih stranaka, a Sabor SR Hrvatske donosi ustavne amandmane kojima su legalizirani višestranački izbori. Izbori za tri doma Sabora Socijalističke Republike Hrvatske održani su u dva kruga, prvi 22. i 23. travnja, a drugi 6. i 7. svibnja 1990. Iako su izašle 33 političke stranke, za vlast su se borile tri velike grupacije. To su bili predstavnici dotadašnje vlasti, Saveza komunista Hrvatske, Stranka demokratskih promjena, na čelu s Ivicom Račanom. Koalicija narodnog sporazuma, gdje su se isticali Dražen Budiša, Marko Veselica, ali i Savka Dapčević-Kučar i Mika Tripala, te nova politička snaga Hrvatska demokratska zajednica, na čelu s Franjom Tuđmanom. Uvjerljivu izbornu pobjedu s 42% dobivenih glasova i 58% mandata u Saboru osvojio je HDZ. Tuđman se tada suvereno postavio kao onaj koji će povesti Hrvatsku prema samostalnosti. Puna demokracija.